Pozdrav svima, prvi video danas, u biti nije prvi, drugi je, imamo na TikToku već jedan, tako da ako pratite kriptovalute i kripto teme, zapratite kripto teme i na TikToku i ovdje ima već jedan danas shorts video, međutim YouTube ne šalje obavijesti kad izađe shorts video, tako da možete potražiti i shorts videa kraće od minutu ovdje na kanalu. Prva tema danas s kojom se želim baviti, biti će ta informacija, Uh, I odnosno potencijal, da li mi možemo nešto zaraditi na toj informaciji, uh, potencijal te informacije da FTX kompanija kupuje Voyager. I sad je jednostavno to postala vijest koja se sve više, sve više, ovaj, doslovno kao da je to sve pred gotovo čin, onda je došla informacija da je FTX napravio velike posudbe, znači da su se zadužili još dovoljno novca da imaju, da bi mogli investirati u kupovinu nekih drugih kompanija i sad mnogi zaključuju da je Voyager baš taj i evo 24 sata pokazat ću vam kako izgleda, uh, kako izgleda Voyager token njihov, odmah je to tržište reagiralo ovdje dolje, znači naj, najniža cijena je bila 0.63, odmah je skočio bio gore, evo na koliko na 0.84, koliko je to skoro, skoro 30% gore dolje, a, a u ovom sad trenutno sad situacija je 16% gore skok. Međutim, ono što je meni interesantno kod ovoga uh, Voyager tokena, pogledajte vi koje su njegove bile najveće razine, gore bio na 11 dolara na 11 dolara na svom vrhuncu, ovdje je bio na, koliko je ona 7 dolara, ovdje je bio na 5 i on je sada doslovno na 0.79, 0.80 i ja se mislim, ako zaista FTX je jedna od najvećih svjetskih minjašnica, minjašnica koja pretendira da postane broj 2 u svijetu, ako oni zaista zaključe ovu kupovinu, da li je ovdje neki veliki potencijal, da li je ovo skriveni, jedan, jedan skriveni koji bi možda mogao eksplodirati u nekom novom bull runu. Pogledajte ovo, market cap 220 miliona samo, samo 220 miliona. Idemo sad pogledati u biti, baš me zanima, zapamtite ovu brojku od 220 miliona, idemo pogledati ovdje FTT token, koliko je, koliko je market cap FTT tokena, inače ovo je token od mjenjačnice FTX, Market cap Pazite, 3 milijarde i 200 milijona. Ovo je publika koja voli FTX i koja voli FTT token. Ovi ljudi su investirali veliki novac u FTT token jer vole FTX menjažicu i sve što FTX radi. I sada Market Cup od 3 milijarde i 200. Ja se mislim, ako ovi zaključe ovu kupovinu, ako, ako FTX kupi Voyager da li će se neka sredstva pretočiti i da li je to jedan skriveni game, što se kaže, jedan veliki potencijal. Vidjet ćemo, pratit ćemo, u svakom slučaju, evo, skrećem pozornost, skrećem pozornost, ovdje bi moglo biti nešto, kažu dima, dima, ima i vatre, da li će FTX zapaliti vatru, vidjet ćemo, ali ide na watch listu definitivno. Što još imamo? Što još imamo ovdje od od kripto vijesti što smo još spremili? znači jedna jako lijepa vijest. Svakako znači Big Commerce, velika internet kompanija, 220 milijuna dolara rade godišnji promet, nije malo, 220 milijuna dolara. Oni su sklopili ugovor sa dva giganta, znači BitPay i CoinPayments i od sada primaju Bitcoin i kriptovalute kao sredstvo plaćanja, znači i ovdje će se generirati jedna ekstra dodatna potražnja uh, i ponuda, znači njihova ponuda da, da primaju kriptovalute kao sredstvo plaćanja i naravno oni koji žele plaćati u kriptovalutama automatski generiraju veću potražnju za kriptovalutama tako da ovo je svakako lijepa vijest. E sad zanima me ono što zanima mnoge. Pričali smo o tome buy the rumor, sell the news. Ethereum, kako su mnogi nanjušili a, tu priliku da će mnogi krenuti trpati na Ethereum i da su kupili na vrijeme, uzeli 10-15% profita, prodali i nije se dogodila ta eksplozija. Imamo nekoliko evenata od Kardana sada uskoro 22. ili 23. mislim već da je jedan, i sada opet se postavlja pitanje da li će kod Kardana biti buy the rumor, sell the news, da li je sad prilika kupovat Cardano, povijek koliko je sad uopće Cardano, 40-ak i nešto. 40 i nešto centi, evo ga 46 centi e, cijena kardana. Da li je sad prilika možda kardanu na 0.46 ovdje po ovoj cijeni možda kupovati? Evo da vidimo samo kako je kardano izgledao u svojoj povijesti. Da li je ovo prilika možda ovdje hvatat neki buy the rumor, sell the news, 10-20% možda gore ako kardano opet sa cijene na kojoj je sada 0.46 skoči na 0, 0.58, 0.60, 0.65, mnogima će to biti dovoljno da uzmu neke, neke lijepe profite i da profitiraju na, toj, na tim svim novostima koje će izaći karda, iz kardana, a novosti će svakako biti. Tako da pratimo i kardano svakako. Inače, kad smo kod kardana, udruga vinarija koja okuplja 40 vinarija u državi Đorđa, sklopili su veliki ugovor sa, sa kardanom. Oni žele napraviti sustav za certifikaciju i praćenje vina na kardanu praćenje vina, što to znači, na primjer, ako su proizvali toliko i toliko stotina tisuća boca, da će svaka boca imati neki kod za neku provjeru, nešto. Uglavnom ne znam, ali nešto će raditi na kardanu svakako. Matic. poligonmatik nakon, nakon partnerstva na Starbucksu i nakon cijelog onog projekta što smo pričali da Starbucks radi na njima, još jedna lijepa vijest, a to je da Binance Card od sada podržava poligonmatik kroz potrošnju, znači možete doslovno trošiti poligonmatik, na preko 90 milijuna prodanih mjesta u cijelom svijetu, tako da svakako lijepa vijest, iako poligon matic nije reagirao tu ništa sa cijenom na na tu vijest, na tu vijest zadnja 24 24 sata, idemo pogledati, evo kao što vidite ali cijelo kripto tržište je išlo dolje pa to samo lančano ovo je samo jedna, jedna u nizu vijesti, evo kao što vidite poligon je poligon je sad tu gdje je, međutim ovdje kad pogledamo cijelo kripto tržište, palo, palo je ovdje gore piše ispod jedan ispod jedan trilion, ovaj bitcoin je išao dolje. Bitcoin naravno lokomotiva koja onda povuče sve ostale, sve ostale povuče za sobom tako da nije ova vijest nešto, nešto specijalno utjecala sad na Polygon Matic pa da to, da to eksplodira. Što imamo dalje? Michael Saylor kaže da je uh, bitcoin već došao do 60% od ukupne količine koja nastaje u ovom trenutku potrošnjom struje iz obnovljivih izvora energije. Ovo je jako zanimljivo jer je Michael Saylor obećao prošle godine kad bitcoin dođe do 55 obnovljivi izbori energije da će Tesla krenut primati Bitcoin kao sredstvo plaćanja. Ta izjava je čini mi se zaboravljena. Što imamo dalje u Arapski Arabski Emirati? Tamo vam je hit postao kupovanje nekretnina i plaćanje tih nekretnina u kriptovalutama. E, ja sam prije godinu dvije dana, ne mogu se više nija sjetiti kada, ni kako je naslov tog videa, negdje u dubini je to, zvao jednu firmu iz Hrvatske koja se bavi prodajom nekretnina, i u tom videu smo ih stavili na speakerphone i zaista pronašli smo firmu u Hrvatskoj koja se bavi prodajom nekretnina i u Hrvatskoj možete kupovati nekretnine također i plaćati u kriptovalutama. Tako da mnoge kompanije, neke sramežljivo, a neke na, uz veliku pompu ulaze u ovaj svijet, primaju kriptovalute, mnoge će primati kriptovalute kao sredstvo plaćanja i to se jednostavno ne može izbjeći, to je, nema šanse da se to može izbjeći. Još jedna lijepa vijest za Bitcoin, 13 milijuna i 620 tisuća Bitcoina long term holderi drže, čuvaju, ne prodaju, ne tradaju s njima i tako dalje. Ovi ljudi vjeruju da će cijena ići gore i ne pada im na pamet da prodaju. A kakve to velike vijesti kad je Bitcoin u pitanju, kad su kriptovalute u pitanju, dolaze iz Španjolske, u manje od 60 sekundi pogledajte u shorts video koji sam već objavio danas ovdje na kanalu i ako niste pogledajte još videa i od srca vas pozivam jedan jedini like, subscribe, zapratite i vidimo se u sljedećem videu.